da se predan radi posvećenost poslu isplate pokazali su rezultati prvoga kruga lokalnih izbora 2021. Jer postotak građana koji su prepoznali zalaganje Ivana Anušića kroz protekle 4 godine to potvrđuje. Njih čak 61,83% smatra da je zaslužio još jedan mandat kroz koji će nastaviti započeto i krenuti s novim projektima. Ja već od sutra počinjem svoj posao raditi dalje, uštedili smo se 14 dana, skupština će vrlo brzo biti konstituirana nova i mi počinjemo sa svojim poslom. Čeka nas dovršetak RDC ove godine, čeka nas za početak izgradnje gospodarskog centra u Osijeku, čeka nas dovršetak srednje škole u Donjem Miholjcu i čeka nas revitalizacija Olta u Osijeku, čeka nas izgradnja prve gimnazije. U Osijeku čeka nas izgradnja podvožnjaka na Mandićevo, na Svetog Leopolda Bogdana Mandića u Čepinskoj ovdje u Osijeku i tako dalje i tako dalje. To je samo što nas čeka ove godine što ćemo započeti. Na drugom mjestu ostala Vesna Vučemilović iz Domovinskog pokreta sa 18,69%. Onaj ko ne zna posao raditi, onaj ko u politici smatra da se može loviti u mutnom, njemu je ta politika vrlo kompliciran posao. Jer mora naravno sve izmanipulirati. U politici i politika kao takva je vrlo jednostavna. Imate 2 ili 3 stvari koje morate imati i želiti raditi, to je da radite iskreno, da radite pošteno i da budete predani svom poslu kojem radite. Da u onom svom izbornom programu kada dođete i zbog kojeg dobijate podršku birača, ne slažete ljude u te 4 godine, nego napravite ono što ste rekli, idete u tom smjeru, sve stvari i sva područja društvenog života unaprijedite u 4-godišnjem mandatu. Nema nikakvog razloga se bojati da li ćete ili hoćete dobiti podršku drugom mandatu. Što se tiče županijske skupštine, HDZ s partnerima osvojio je 49,6% glasova, a drugi je Domovinski pokret s 18,3%. U skupštinu će još i SDP, te najvjerojatnije i Snaga Slavonije i Baranje, HNS, te Most i Suverenisti. Bez obzira na stranačku strukturu i u skupštini i u jedinicama lokalne samouprave, Anušić istaknuo komunikaciju kao temelj rada i dobrih rezultata. Politici je komunikacija jako bitna i u toj komunikaciji kada vi imate sugovornika koji također drži figu u džepu, jednostavnije i kvalitetnije radite svoj posao. Ne treba kalkulirati, ne treba praviti od tople vode nauku, nego jednostavno treba početi funkcionirati, raditi na korist ljudi koji ovdje žive. Stvari su vrlo jednostavne. Jednostavno će biti nastaviti tu dobru komunikaciju, jer zanimljivo je za istaknuti da je prema trenutnoj situaciji do smjene na čelu jedinica lokalne samouprave došlo samo u Viškovcima, te u Našicama, gdje se dosadašnji gradonačelnik nije ni kandidirao. Osim što je u prvom krugu riješena priča vezana uz župana, ista je situacija i u 38 od 42 jedinice lokalne samouprave. Naime, s područja Osječko-baranjske županije u drugi će krug samo građani 3 grada i mještani 1 općine. Za razliku od grada Osijeka, za koji se od početka izborne utrke znalo da će imati novog gradonačelnika jer Ivan Vrkić odlučio otići u mirovinu, situacija je neizvjesna u još 2 grada. To su Đakovo, gdje će 30. svibnja aktualni gradonačelnik Marin Mandarić odmjeriti snage s nezavisnom Mirjanom Adrić, te Donji Miholjac, u kojem su u drugi krug ušli Goran Aladić s pozicije gradonačelnika i HDZ-ov Dražen Trconić. Podsjetimo, u čak 8 općina bio je samo 1 kandidat kojemu je trebao 1 valjani glas za službenu pobjedu na izborima. Njima se u međuvremenu priključilo još 26 općina, odnosno u drugi će krug samo mještani Marijanaca, u kojima je aktualni načelnik HDZ-ov Darko Dorkić osvojio 38,7%, a nezavisni Ivan Mesaroš 32,9%.